Republike Hrvatske na dolasku i visokom pokroviteljstvu. Također hvala Ministarstvu znanosti, obrazovanja i mladih i ministru Radovanu Fuchsu na pokroviteljstvu koji, nažalost, nije danas bio u prilici da bude s nama. Važna su nam vaša pokroviteljstva i nazočnost koju razumijemo kao aktivnu podršku našem cilju, a to je raspravljanje o budućnosti znanosti u Republici Hrvatskoj u kontekstu Europske unije, europskog istraživačkog prostora i globalne konkurentnosti Europe i europske znanosti. I sada u nekoj već zreloj i afirmiranoj fazi života, mada je ta u vašem slučaju počela i ranije, okupili ste se ovdje u okviru jednog sjajnog projekta kojem je čast biti pokrovitelj. Ništa od znanosti nije slučajno. Kao što vi slučajno niste završili ovdje gdje jeste, usporedio bih to sa nekim sportovima, recimo sa nogometom, da vam ne bude deplasirana usporedba. Ne možeš postati vrhunski nogometaš, nekad možda da, ali danas svakako ne, jer to je vrlo kompleksna motorička i lokomotivna aktivnost ako nisi počeo trenirati sa 6 godina, 7. One priče o igračima koji su prvi put igrali za Hajduk ili Dinamo sa 16-17 godina ili Zeko Zajec koji sa 16 godina došao u Dinamo, pa je prešao, pa je došao, pa je otišao, pa sa 18 godina počeo igrati, to je bilo nekad. Dakle, užasno je to složeno i dugotrajno. Tako i vi u tom rezervatu izvrsnosti i elite, ekskluzivnosti, niste slučajno istraživači i znanstvenici i svi manje više, skoro bez iznimke, dolazite iz najkvalitetnijih javnih škola. Naglašavam javnih hrvatskih škola, jer mi još uvijek nemamo Eton College Class i Bostonske Bramine, nego smo svi odrasli u kvalitetnim i formiranju u kvalitetnim javnim školama, bile one tehničke, odnosno matematičko-prirodoslovne, humanističke ili klasične. Da, ljudi koji su bez škole, koji su se školovali sami, koji nemaju nikakav akademski background, ne znam, spinning jenny, najkompleksniji kalački stroj, revolucionaran, izmislio ga je i dizajnirao, to je bilo visoka znanost, James Hargreaves, čovjek bez škole. Jedan od autora, odnosno stvoritelj visokog parnog high pressure od cauldrona, je čovjek iz Velsa, zaboravio sam mu ime, koji je bio brakesman. Ne, James Watt je bio brakesman. Dakle, bavio se kočnicama na željeznici. George Stevenson. James Watt je bio inženjer. Jedini kojeg se mogu sjetiti. 50 godina kasnije to bilo nemoguće. Jer je pritisak, ono je očekivanje napretka, bilo tako da je se bilo potrebno temeljito i detaljno školovati. I tu, naravno, u prvi red i u prvi plan iskaču njemačka javna sveučilišta kao centar svjetske pameti, koji je, nažalost, bio malo iščašeno i glesalo u smjeni na 50-60 godina, dok se Njemačka nije smirila mentalno i emotivno kao mlijeko u čaši. Biti doktor znanosti, da se to štampa i štanca kao i štetneru, da svatko treba biti liječnik ili sudac, taj je u zabludi. Međutim, nije samo stvar da je riječ o zabludi, ja to gledamo oko sebe ovih dana i godina, te PR-ovce, mnogi su, nego je riječ u stvari o svjesnom nastojanju, jedna kategorija ljudi koju ja zovem status seekers. Dakle, to su tragači za statusom, borci za vlastiti status, rukoborci. I time se obezvređuje vrijednost i ekskluzivnost onoga što je vrhunska znanost. To nije za svakoga. Recimo, nije za mene, definitivno u 50. godini sam. I nije možda nikada ni bilo, jer to nije bio moj odabir. I nitko ovdje nije uspio slučajno, nitko nije uspio preko veze, nitko nije uspio, a da prije toga nije od praktički malih nogu, ona ili on, ulagao u sebe sam i njegovi roditelji i jedno i drugo u toj nekakvoj sinergiji. Ovdje reći sinergija zaista ima smisla, ono se koristi bez veze u svakodnevnom govoru, kao da je, ne znam, da ili ne. To zaista i jest sinergija u takvim uspjesima. Ja sam kao premijer prije više od 10 godina osobno kumovao propomsaju dvaju ili barem jednog sveučilišta na sjeveru Hrvatske, ima vrlo onako privlačno ime, kao iz američkog sitcoma. Međutim, kasnije, gledajući dakle, fallout i ono što se događalo sljedećih 5-6-7 godina, vidio sam da se tamo, dakle, da akademske karijere počinju razvijati ljudi koji to stvari nisu. Prilikom dodjele počasnog doktorata našem cineastu, režiseru Rajku Grliću, dakle, tu neke stvari moramo razvojiti i biti svjesni da je država
ono, posao za odrasle i da je to sukob interesa i da su države sebične. Što ne znači da su nužno nemoralne, naime, nas su na pravu, koliko se toga sjećam, odgajali, koliko su nas uopće mogli odgajati, koliko je bilo kontakta s profesorima, inzistirali na etičnosti posla. Dakle, da ne smiješ raditi ni za štetu klijenta, niti protupravno, da postoji određeni kriteriji kojih se moraš držati. To je